Ispunjene tribine kojih se ne bi postidjeli ni mnogi hrvatski nogometni prvoligaši, transparenti, muzika i nezaobilazne kokice. Sve to bilo dio atmosfere na danas održanom Olimpijskom festivalu dječjih vrtića grada Rijeke. Ovo je jedno od najljepših sportskih natjecanja grada Rijeke. Imamo ovo 14. olimpijski festival grada Rijeke. Okupili smo 480 klinaca i 12 ekipa vrtićara. U natjecanju su sudjelovali dječji vrtići Zamet, Majstral, Kvarner, Turnić, Potok i Mali princ, a djeca su se natjecala u trčanju, štafeti 4x25, bacanju loptice u dalj, skoku u dalj, te naravno nogometu koji je izazvao najviše zanimanja, ali i uzbuđenja. Ja sam branila i igrala sam, ali samo sam branila, a mi smo pobijedili u nogometu. I kako je bilo, je li bilo teško pobijediti? Ne, lagano. Koliko si golova dobila? Niti jedan. Hoćete ići do finala, pobijediti danas ili? Ovo nam je četvrto finale. Pobijedili smo ih ovaj tu 3-1, to sam jako zadovoljan. I ovaj tu zadovoljan sam da je ekipa dobro igrala i da je moj ujak trener nas dobro trenirao ove dane. Dok su jedni muku mučili s preskočenim centimetrima, drugima je slađa bila bezbrižna igra. Ipak pripreme za veliki dan trajale su već neko vrijeme. Unazad mjesec dana intenzivno vježbaju, uzbuđeni su, ovo je za njih veliki događaj. Ovdje su sa svojim vršnjacima, prijateljima s kojim provode najveći dio dana i zaista su uzbuđeni. Izvrsni rezultati su do sada postignuti i bodrimo ih i želim sad kod njih. Pobjednik gradske olimpijade je ekipa Kvarnera 2, iza kojeg su se plasirali Zamet 2 i Zamet 1. Oni će snage sa županijskim vrtićima odmjeriti 9. svibnja na Cresu.